Dobrodošli u projekt Art School. Ovo je dramska vježba naziva Ogledalo ogledalce moje, koja razvija sposobnost izražavanja emocija gestom. Razvija se sposobnost polaznika da prepoznaju emocionalne obrasce te istovremeno dožive cijeli raspon prikazanih emocija. Polaznici aktivnosti produbljuju svoju empatiju, odnosno mogućnost uočavanja i razmišljanja o vlastitim i tuđim osjećajima. Osoba koja je u stanju prepoznati vlastite i tuđe emocije ima više samopouzdanja u druženju s poznatim osobama, ali i osobama koje ne poznaje. Ova se vježba sastoji od dva glavna koraka. U prvom koraku nastavnik uparuje polaznike. Dva polaznika stoje jedan nasuprot drugome. Jedna osoba izvodi određene fizičke pokrete popraćene izrazima lica koji prenose njezine osjećaje. Druga osoba oponaša sve što vidi. Aktivnost se obavlja u tišini. U drugom koraku polaznici zamjenjuju uloge kako bi iskusili obje perspektive. U mogućoj varijaciji ove vježbe polaznici mogu kombinirati verbalnu s neverbalnom komunikacijom. Pritom polaznici stoje ili sjede u krugu. Prva osoba se predstavlja ili odgovara na određeno pitanje, a sljedeća osoba odgovara na isto pitanje, ali to mora učiniti kopiranjem gesti ili manira prethodne osobe, zrcaleći samo njezine neverbalne komunikacijske znakove. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.